Započinje još jedan dnevnik Plave Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo su vijesti koje smo pripremili za vas. U nastupni posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji došao je australski veleposlanik Richard Rogers. Ugostio ga je župan Vukovarsko-srijemski Damir Dekanić. Savez Rusina Republike Hrvatske i Vijeće Rusinske nacionalne manjine Vukovarsko-srijemske županije organizirali su u Hrvatskom domu Vukovar svečanu akademiju povodom obilježavanja Dana Rusina u Republici Hrvatskoj. U Vukovaru su potpisani ugovori za dogradnju dječjeg vrtića Vukovar 1, centralnog objekta i područnog objekta Mitnica. Projektima će se vrtići proširiti, a planirano je u oba izgraditi po jedan vrtički dnevni boravak s 20 dodatnih mjesta, ukupno 40. U sklopu 32. otočkog proljeća održana 24. po redu manifestacija Zlatna griva, te je svečani mimohod kulturno-umjetničkih društava. Vinkovački dječji folklor u punom se sjaju predstavio na pješačkoj zoni pred brojnom publikom. Članovi kulturno-umjetničkih društava mogli su pokazati što uče i uvježbavaju tijekom cijele godine. U Vinkovačkom Novom selu održana 11. noć folklora. Organizator manifestacije je kulturno-umjetničko društvo Ljeskovac. Bila je to večer posvećena našoj bogatoj kulturnoj tradiciji i baštini. Vukovarsko-srijemski župan danas je u Palači Srijem primio australskog veleposlanika Richarda Rogersa, koji boravi u nastupnom posjetu Vukovarsko-srijemskoj županiji. Župan Dekanić upoznao je veleposlanika s kulturom i povješću ovog dijela Hrvatske, a razgovaralo se i o australsko-hrvatskoj suradnji, hrvatskoj zajednici u Australiji, agraru, turizmu, ali i drugim temama. Veleposlanik Rogers obilazi hrvatske županije i gradove kako bi upoznao zemlju u kojoj je nešto više od godinu dana na čelu veleposlanstva Australije. U najistočnijoj županiji boravi u nastupnom posjetu. Ovo je moj prvi posjet Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Zanimljivo mi je bilo doći ovdje. U Hrvatskoj sam oko 15 mjeseci i polako upoznajem različite dijelove zemlje. Župan Dekanić upoznao je australskog veleposlanika s kulturom i povješću istoka Hrvatske, a razgovaralo se i o australsko-hrvatskoj suradnji mnogobrojnoj hrvatskoj zajednici u Australiji, robnoj razmjeni, agraru, turizmu i drugim temama. Smatrao sam važnim doći u ovaj dio Hrvatske, saznati više o industriji, turizmu i poljoprivredi, ali i ne manje važno o povijesti ovog dijela zemlje. Stoga smo vodili jedan konstruktivan razgovor zahvaljujući kojem sam saznao više o Vukovaru i županiji. Također, dijelimo i neke slične izazove i prilike s kojima se i mi u Australiji suočavamo. Niz tema smo otvorili, ono što nas može spajati, nemamo neku preveliku robnu razmjenu, pogotovo naša županija. Želje smo vidjeti kakva su njihova iskustva i u turizmu i u dolasku stranih radnika, migranata i tako dalje. Isto tako o stanogradnji, jer smo imali informaciju da je stanogradnja kod njih na neki način puno jeftina i puno prihvatljivije za mlade ljude doći do stambenih objekata, međutim i kod njih se situacija u posljednje vrijeme mijenja. Govora je, dodao je Dekanić, bilo i o energentima i o sektorima koje je izdvojio i australski veleposlanik poljoprivredi i turizmu. Mi u ovom trenutku ne polučujemo adekvatne rezultate broju ljudi koji dođe, to je ono što želimo promijeniti. Evo i veleposlanik Rogers isto tako istaknuo da poznaje dobro i tu turističku stranu. On je u obilasku Hrvatske u pojedinim regijama. Obećao je doći uskoro ponovo, pa ćemo ga i malo detaljnije upoznati sa našim krajem. Dogovorili smo suradnju na gospodarskoj razini sa dogovorom sastanaka između naših gospodarskih komora, tako da očekujemo u budućnosti rezultata ovog našeg razgovora.
a u okviru nastupnog posjeta u Vukovaru je organizirana i projekcija filma Pitera Pecotića Zemljak o australsko-hrvatskim poveznicama kroz priču australsko-hrvata koji odlučuje stražiti svoje porijeklo, a na tom putu dolazi do iznenađujućih otkrića o australskim starosjediocima, domorodačkim zajednicama, hrvatskim doseljenicima i neprekinutim sponama koje vežu dvije nacije. Predivna priča koja pokazuje koliko smo zapravo kao dvije zemlje povezani. Savez Rusina Republike Hrvatske i Vijeće Rusinske nacionalne manjine Vukovarsko-srijemske županije organizirali su u Hrvatskom domu Vukovar svečanu akademiju povodom obilježavanja Dana Rusina u Republici Hrvatskoj. Danom Rusina proglašen je 25. svibnja kao sjećanje na datum kada je osnovana prva rusinska župa u Hrvatskoj. Prema zadnjem popisu stanovništva u Hrvatskoj živi 1343 Rusina, 75% njih živi na području Vukovarsko-srijemske županije. Svečanu akademiju otvorio je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Svečanom akademijom u Hrvatskom domu u Vukovaru obilježen je Dan Rusina u Republici Hrvatskoj. Rusini preko 200 godina naseljavaju područje istočne Slavonije, a 25. svibnja obilježavaju osnivanje prve rusinske grkokatoličke župe u Petrovcima. Veseli me što se ove godine u programu Svečane akademije sudjeluju naši mladi, znači mladi koji bi trebali nastaviti raditi u očuvanju rusinske kulture i tradicije, očuvanju rusinskog govora i grkokatoličke vjere kojoj pripadaju sami Rusini. A Rusini su počeli doseljavati u prostor istočne Hrvatske oko 1830. godine, te ih trenutno u Hrvatskoj živi 1343. Čak 75% Rusina živi na području istočne Slavonije, dok u samom gradu Vukovaru živi 323 pripadnika rusinske zajednice. Što reći o samim Rusinima i njihovom djelovanju u gradu Vukovaru, nego da su na svakoj manifestaciji sa nama, da obogaćuju i kulturu i svakodnevni život grada Vukovara. Evo, pred nama su sada Dani Dunava gdje oni također redovno sudjeluju. A sudjelovati će u mnogim aktivnostima u mjesecu lipnju. Za tjedan dana imamo obilježavanje, odnosno rušenje majskog drveta u Petrovcima, a svakog drugog vikenda u mjesecu lipnju organiziramo centralnu manifestaciju Petrovačko zvono. Rusini su u demografskom padu u Republici Hrvatskoj, ali kroz djelovanje svojih kulturno-umjetničkih društava, kojih ima 8, te uz trud mladih Rusina, njihova kultura će zasigurno opstati i slaviti se dugi niz godina. U Vukovarskoj gradskoj vijećnici upriličeno je svečano potpisivanje ugovora za dogradnju dječjeg vrtića Vukovar 1, centralnog objekta i područnog objekta Mitnica. Ugovor su potpisali gradonačelnik Penava i predstavnica izvođača radova Kristina Bosanac. Prema projektima planirano je u oba vrtića izgraditi po jedan vrtički dnevni boravak s 20 dodatnih mjesta, a rok za izvršenje radova za oba vrtića je 11 mjeseci. Potpisom ugovora u Vukovarskoj gradskoj vijećnici označen je službeni početak projekata dogradnje dječjeg vrtića Vukovar 1 centralnog objekta i područnog objekta Mitnica. Dva odvojena projekta, jedan vrijednosti 237.000 eura s PDV-om, nešto više od toga, drugi 223.000 eura, odnosno nešto više od toga u sumi, dakle 460.000 eura vrijedni projekti. Sufinanciranje od strane fondova Europske unije, dakle iz mehanizma za oporavak i otpornost Europske unije Next Generation EU. Projektima čiji je izvođač domaća tvrtka iz Vukovara, vrtići će se proširiti, a planirano je u oba izgraditi po jedan vrtički dnevni boravak s 20 dodatnih mjesta. Unazad evo 10 godina mi smo otvorili 7 novih odgojnih skupina. Brojimo 32 odgojne skupine i proširenjem ovim zaista ćemo zadovoljiti jedan veći dio
potreba grada Vukovara. Brojevima se Dječji vrtić Vukovar 1 danas svakako može pohvaliti. 700 polaznika, 32 skupine, 9 lokacija. Ove godine imamo preko 200 zamolbi, vjerujem da ćemo velik dio uspjeti to i riješiti. Znači da je grad Vukovar grad budućnosti, jer izuzetno puno ima mladih obitelji, što smo vidjeli upravo ove godine predajom njihovih zamolbi. Mi ćemo moći raditi na tome da se sva djeca koja su u ovom trenutku nastojat ćemo da se sva djeca koja su u ovom trenutku oba dva roditelja zaposlena prime u dječje vrtiće. Ali isto tako svi znamo da u cijeloj Hrvatskoj, ne samo u gradu Vukovaru, imamo i djecu iznad pedagoškog standarda prisutno u vrtićima, tako da ćemo sa izgradnjom novog vrtića koji će biti na prostoru Olajnice onda ići i u popravljanje upravo tog dijela smanjenja broja djece u grupama, približavanju pedagoškom standardu, i to ne samo u jednom kraćem vremenskom periodu, nego siguran sam u jednom dužem vremenskom periodu. Čime će se poručeno iz konferencije ostvariti ciljevi gradske uprave, među kojima je prioritet podizanje još na višu razinu standarda predškolskog odgoja u samom gradu Vukovaru, tako da evo svim doista dionicima projekta hvala od srca i siguran sam da ćemo nastaviti tako jakim tempom pod ravnanjem naravno i upravnog odjela za školstvo, odnosno za obrazovanje i sport gospodina Dimića, da ćemo i njegovih suradnika, da ćemo nastaviti tako jako razvijati Vukovar i u ovom segmentu jednako kako ga razvijamo i u svim drugima. Inače, partner na prijavi projekata bila je Razvojna agencija Vukovar Vura, a rok za dovršetak radova je 11 mjeseci. Vikend iza nas zaista je bio prebogat kulturnim događanjima. Naime, i u sklopu 32. otočkog proljeća održane su središnje priredbe, ali i mimohod 8 folklornih skupina prošetalo se gradskim ulicama. Narodne nošnje, konjanici i zaprežna kola, snaše koje pocikuju i šokci s nakrivljenim šokačkim kapama. Sve su to slike koje su folkloraši stvarali prolazeći ulicama otoka. Narodne nošnje, konjanici i zaprežna kola, snaše koje pocikuju i šokci s nakrivljenim šokačkim kapama, sve su to slike koje su folkloraši stvarali prolazeći ulicama otoka. Mimohod folklornih skupina prodefilirao je gradom u sklopu 32. otočkog proljeća. Bila je to još jedna prilika za podičiti se drevnim kulturnim blagom. Izuzetno je teško organizirati zato što sve manje kudova radi redovito, tako da je teško dobiti zapravo kudove, zapravo je goste teško dobiti, i to je najveći problem. Što se tiče same organizacije i financijske i sve, tu nam grad stoji iza nas, tako da smo tu sretni. Pletenice, marame, šeširi, na jednom mjestu moglo se vidjeti pregrž zanimljivih i različitih frizura, ljepota narodnog ruha, ali i pjesme. Imamo dosta nastupa, samo nisu nam uvijek prilike da sve odradimo, ali dosta smo poznati. Imamo svoju proljetnu ophodnju što smo imali prije mjesec dana, to je standardno već 15 godina radimo. Inače, naša je KUD ušao u kulturno nematerijalno dobro, mislim stvarno poznati smo, jedinstveni. A svojom tradicijom došli su se podičiti iz Privlake. Imamo lijepi broj mladih članova. Sve su to mlade djevojke i mladići, uz tamburaše naravno. Ovdje smo sudionici, već svake godine smo sudionici otočkog proljeća, tako smo i ove godine. I nastupit ćemo znači sa programom, ženska pjevačka skupina će se predstaviti sa jednom pjesmom i splet plesova iz Privlake. U otok su pristigli i gosti iz Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Odžaka i susjedne Bosne i Hercegovine, kako bi mnogobrojnim posjetiteljima pokazali svu raskoš običaja svoga mjesta. Kada je Napredak obnovljen je 2003. godine,
Djeluje najviše u folklornoj sekciji, brojimo preko 70 članova, od toga 40 u folklornoj sekciji. Organizatori smo tri kulturne manifestacije u Odžaku, Posavsko kolo, Dani sjećanja i Posavsko sjelo. Ovdje ćemo se danas predstaviti sa tri kola Bosanske Posavine, Ravno, Četvorka i Varalica. U narodno ruho odjeveni su bili i svirači, glavni krivci za odlično raspoloženje. Kamer, mare, kameru ti tvoju, pa daju boli i ti koju stoju, pa daju boli i ti koju stoju. Otočki gradonačelnik Josip Šarić ponosan je ističe na organizaciju mimohoda folklornih skupina, ali i cjelokupne manifestacije Otočko proljeće. Imali smo predivnu svečanost otvorenja Otočkog proljeća. Ovo danas je završni dio i uz evo dakle niz manifestacija koje se događale tijekom ovoga proljeća i želim naglasiti Zlatne grive koje su također danas održane, uistinu možemo reći da smo zadovoljni, ponosni. Nakon mimohoda održana je revija konjskih zaprega, a ovaj događaj ima ispunjen dan u najmlađem gradu u Hrvatskoj, kulminirao je kulturno-zabavnom večeri. A nakon mimohoda održana je 24. manifestacija Zlatne grive u organizaciji Konjogojske udruge Otok. Prikazane su discipline vožnja dvoprega utakmica preciznosti i vožnja dvoprega utakmica brzine, muška i ženska potkovijada, skok u prazno te revija svatovskih zaprega. Održan je i memorijalni turnir u spomen na člana udruge Otok Martina Lukinca u tekličkom jahanju. Tradicionalna manifestacija Zlatne grive koja se održava u Otoku ove godine u svom 24. izdanju započela je svečanim otvorenjem i smotrom predstavljanja sudionika. Lijepo vrijeme je privuklo brojne posjetitelje koji su uživali u bogatom programu u organizaciji Konjogojske udruge Otok. Otočani i njihovi gosti mogli su uživati u natjecanju u starim sportovima. Prikazane su discipline vožnja dvoprega, utakmica preciznosti i vožnja dvoprega, utakmica brzine, muška i ženska potkovijada, skok u prazno te revija svatovskih zaprega. Mislim da manifestacija svake godine je sve bolja. Nažalost, većinom ljudi, naši kočijaši ne voze čunjeve, pa je se sve manje i manje prijavljiva, jer jednostavno ili nisu konji spremni za vožnju, ne treniraju tokom godine, tako da imamo veći broj zaprega u reviji svatovskih zaprega. Cilj i svrha održavanja manifestacije je da se održi tradicija konjogojstva našeg Lipicanca na otočkom području, ali i šire. Jer je, iskreno rečeno, on pomalo počeo, ja uvijek to spominjem, kad mehanizacija došla da je potisnila, jednostavno konj nije više bio potreban. I onda, pošto on više nije bio potreban, svi su ga se rešavali. Da bi ga mi zadržali, moramo održati neke manifestacije, da bi se ovi mladi zaljubili u tog Lipicanca. A ono što veseli je to da mladih zaljubljenika u ove plemenite životinje, ističe Mato Bošnjak, predsjednik Konjogojske udruge Otok, ne nedostaje. Ima zaljubljenika, sad nam se javile dvije curice iz Bošnjaka koje bi se učlanili u našu udrugu, koje su lane bile u zapregi, a sad imaju svoje konje i sad bi jašili na tehničkom jašenju. U sklopu manifestacije 24. Zlatne grive koja se održava u okviru 32. Otočkog proljeća održan je i memorijalni turnir u spomen na člana udruge Otok Martina Lukinca u tekličkom jahanju. A iz Otoka odlazimo u Vinkovce. Naime, Vinkovačka pješačka zona bila je poprište trećeg izdanja dječjeg folklora na kojemu su članovi kulturno-umjetničkih društava pokazali ono najbolje što slavonska kulturna baština ima za ponuditi. Veliki broj publike mogao je uživati u narodnim pjesmama i plesovima, ali i predivnim narodnim nošnjama okićenim neizostavnim dukatima. Kulturno-umjetnička društva Izvori Šumari, kulturni centar Gatalinka i folklorni ansambl Lesinski na pozornici su okupili oko 200 malih čuvara tradicije. Djeca i mladi tako su pred domaćim publikom imali priliku pokazati što su sve radili i uvježbavali tijekom godine. Mi smo zapravo tri grupe, ja vam u oba dva plesa od starih plešem, znači plešem vam
Šestinsko Prigorje i onda plešem još neki ples, a ovi mlađi isto plešu, još sviram Lipotje kad se kurus sije na basu. Da se ne igraju samo slavonski plesovi igre, pokazao je i Kud Izor koji je na Vinkovačkoj pješačkoj zoni imao vrlo zapaženi nastup. Prikazujemo dječje igrice i plesove iz Međimurja i iz Posavine. Znači dva nastupa zasebna imamo gdje će djeca pokazati kako su se neka djeca igrala uz oponašanje plesova odraslih. Tako da je to tipično dječje druženje. Grad Vinkovci prepoznaju kulturnu baštinu kao vrlo važan dio svoga identiteta. Stoga su se u gradu odlučili na organizaciju dječje smotre folklora kako se čuvanje tradicije ne bi svelo samo na Vinkovačke jeseni. Zahvaljujem njihovim voditeljima koji ovo digitalno doba uspijevaju okupiti tu djecu, održati ih i oni će nam večeras pokazati koreografije iz cijele Hrvatske. Veliko je to značenje za grad Vinkovci. Znači, očuvati našu tradiciju, baštinu, kulturu i običaje je jako bitno, tako da evo, ja im svima zahvaljujem na tome. Grad Vinkovci za svoju budućnost ne treba brinuti, jer veliki broj djece i mladih i dalje s ponosom pronosi tradiciju svoga kraja, ali i svoje domovine. A 11. noć folklora održana je u Vinkovačkom Novom selu u Domu kulture. Organizator manifestacije bilo je kulturno-umjetničko društvo Ljeskovac, koji je osnovan 2006. godine, a trenutno broji 35 aktivnih članova. Domaćinima su svoje umijeće pokazali gosti iz kulturno-umjetničkog društva Šandrovac, kulturno-umjetničkog društva Delovi, Novigrad Podravski, kulturno-umjetničko društvo Zvonko Galović, Nona Tompojevci, ali i Hrvati iz Vojvodine. Noć folklora posjetio je i zamjenik vinkovačkog gradonačelnika Josip Romić, koji je između ostalog rekao kako je ponosan što je večer posvećena našoj bogatoj kulturnoj baštini, jer, kako kaže, folklor ne čine samo pjesma, ples i veselje, nego i priča o našim precima koji su živjeli i pričali priču o nekim drugim vremenima. Zvuk tamburice i pjesme dominirao je Novosrpskim domom kulture, u kojemu su posjetitelji mogli vidjeti vrlo raznolik kulturno-umjetnički program. Svaka osoba, svaki čovjek koji pleše u folkloru, on čuva tradiciju, čuva svoje običaje i na neki način gostovanjem, sudjelovanjem na svim tim manifestacijama, stječemo prijateljstva, radimo korisne stvari. Društvo osnovano 2012. godine u selu od 150 stanovnika broji 30 članova, a u sklopu Kuda djeluje folklorna, tamburaška i likovno-kreativna sekcija. Puno je mladih koji imaju volje i želje, koji su znači, naslijedili od svojih roditelja, od svojih djedova i baka. I tako nastojimo očuvati ono što eto, u ovo zadnje vrijeme se dešava da se otre zaboravu. Šarolek program vinkovačkoj publici prezentirao je i Kud Šandrovac, koji je prvotno djelovao kao aktiv žena da bi 1991. godine došlo do osnivanja sadašnjeg društva. 50-ak članova djeluje kroz dramsku i tamburašku sekciju te kroz mlade folkloraše. Djelujemo znači unutar naše Bjelovarsko-bilogorske županije, ali evo ga čime se najviše ponosimo, znači počeli smo i u inozemstvo. Bili smo u Makedoniji, u Ohridu, idemo u Mađarsku susjednu i u Crnu Goru. Puno sudjelujemo znači i u Hrvatskoj, na našim smotrama. Trud domaće Kuda Ljeskovac sve više postaje prepoznat kako od grada Vinkovaca, tako i od publike koja svake godine do posljednjeg mjesta ispuni Dom kulture. Ovo je bila 11. noć folklora koju mi održavamo već, može se reći, tradicionalno godinama. Od programa smo imali raznoliko, moglo se, kao što ste vidjeli, vidjeti svašta. Jako dobro su se svi naši gosti predstavili. Vinkovci su se odavno etablirali kao glavno slavonsko središte tradicijske kulture, a to se potvrdilo i ovom 11. manifestacijom Noći folklora. Mi znamo da folklor ne čine samo pjesma, ples, veselje, nego je priča o našim precima koji su živjeli i pričali neku priču u nekim drugim vremenima. I stoga se uvijek moramo sjećati i njegovati naše stare kulturne običaje i našu tradiciju. Priča naših starih i dalje će se pričati i prenositi s koljena na koljeno, a jedan od važnih faktora u čuvanju kulturne baštine i dalje će biti vinkovački Kud Ljeskovac.
a svečano je bilo i u Bošnjacima. Naime, koncertom pjevačkih skupina Bošnjačke bače zaokružile su proslavu svoje 50. obljetnice djelovanja i rada. Svojih prvih 50 godina obilježili su ponajprije s večeri sjećanja, zatim na danu općine gdje im je uručeno priznanje i ovim koncertom koji je bio šlag na torti i koji su uveličali brojni prijatelji bača. Svoj jubilarni rođendan obilježili su u skladu s okruglom brojkom, koju mnogi ne dožive. Bača jesu jer su uporno radili, stvarali i njegovali to svoje bošnjačko. Na slavljeničkom koncertu uručeno im je posebno priznanje za umjetničko djelovanje. 50 godina kontinuiranog rada nije malo i bače su, mogu reći slobodno, jedni od začetnika muškog amaterskog pjevanja, pučkog, i mislim da to nije kraj, nastavlja se i dalje, mislim, ta cijela priča. Ovo je prvih 50 godina. Koje su proslavili onako kako ta brojka i zaslužuje, sjećanjem na sve one koji su utkali sebe u postojanje ove skupine, od prvog voditelja Tunje Lešića i svih koji su bili dio ove a kapela priče. Mi nismo notalno pjevali. Onda su to Tunji, našem prvom kapelniku i osnivaču, nekada znali prigovoriti. A on kaže, on je znao reći, ja sam to upamtio, kaže, mi samo pjevamo dotjerano i lipo šokački i robusno. Ja u kolo, ja. Bače su ostale svo ovo vrijeme vjerne svom glazbenom izričaju, temeljima tradicijske izvorne bošnjačke pjesme. I kao takvi su poznati gdje god se spomene njihovo ime. Bače krasi ta šokačka pjesma i osim ovog svega drugoga, kad mi zapjevamo, onda nekako osjetim da smo drugačiji, da uvažavamo jedan drugoga i da to ide. Na slavljeničkom koncertu izvali su dvije pjesme koje su napisali njihovi sumještani, rekli bi oni Baćo Burilović i Josipa Bogredac. Stvarno su poznati na ovim prostorima, stvarno su ponosi dika svojoj općini. Ja se nadam da će živjeti još 100 godina makar, tako da možemo uživati u ovoj glazbi i čuvanju naše tradicije, što je najvažnije, da nam se to ne zaboravi, da nam se jednostavno ne otme ta nit koju su oni prije 50 godina utkali. Ne samo u svoje Bošnjake, ustvrdio i Uzbašić i dodao, već i u Vukovarsko-srijemsku županiju i Hrvatsku. S ciljem promocije proizvodnje slavonskih mesnih proizvoda sa naglaskom na kobasice i kulenove seke kao tradicionalnih proizvoda ovoga kraja, organizirana je ovogodišnja manifestacija Gastro A. Iako prva u nizu, značajan broj uzoraka pristigao je na ocjenjivanje. Najbolji od najboljih susreli su se predstavnicima organizatora općine Andrijaševci i Vukovarsko-srijemskom županijom, kako bi im se uručila odličja. 13 je nagrađenih ne samo s područja Vukovarsko-srijemske, već i susjedne Osječko-baranjske županije. Šampion ovogodišnje manifestacije je mladi Janko Čuha, nositelj poljoprivrednog gospodarstva iz Soljana. Nagrada je, kako je rekao, zbog niza problema uzrokovanih svinjskom kugom, plod truda i rada. Pa eto, ipak se naš trud isplatio, godinama se već bavimo s ovim, otac se bavio s tim pa se razbolio, ja sam nastavio. Ipak se vidi da nešto radimo. Pa prerađujemo od 60 do 80 komada, ne više, tako sam desetak. I ove godine je bila teška situacija pošto su nam pobile sve svinje, smo se morali snalaziti za polutke i tako. Vjerujem da smo uspjeli u onoj nakani koja je bila, to je okupiti što veći broj proizvoda, odnosno proizvođača na ocjenjivanje, da u razgovoru sa stručnim povjerenstvom, naravno da su važna odličja koja su dobili, ali je po meni još važnije da stručno povjerenstvo da svoje analize kako popraviti sve ono što do sada nije bilo dobro, kako bi u budućnosti bili još bolji.
Stigli smo gotovo do samoga kraja, poštovani gledatelji. Slijedi još samo pregled najvažnijih vijesti dana. U nastupni posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji došao je australski veleposlanik Richard Rogers. Ugostio ga je župan Vukovarsko-srijemski Damir Dekanić. Savez Rusina Republike Hrvatske i Vijeće Rusinske nacionalne manjine Vukovarsko-srijemske županije organizirali su u Hrvatskom domu Vukovar svečanu akademiju povodom obilježavanja Dana Rusina u Republici Hrvatskoj. U Vukovaru su potpisani ugovori za dogradnju dječjeg vrtića Vukovar 1, centralnog objekta i područnog objekta Mitnica. Projektima će se vrtići proširiti, a planirano je u oba izgraditi po jedan vrtićki dnevni boravak s 20 dodatnih mjesta, ukupno 40. U sklopu 32. otočkog proljeća održana 24. po redu manifestacija Zlatna griva, te svečani mimohod kulturno-umjetničkih društava. Vinkovački dječji folklor u punom se sjaju predstavio na pješačkoj zoni pred brojnom publikom. Članovi kulturno-umjetničkih društava mogli su pokazati što uče i uvježbavaju tijekom cijele godine. U Vinkovačkom Novom selu održana 11. noć folklora. Organizator manifestacije je kulturno-umjetničko društvo Ljeskovac. Bila je to večer posvećena našoj bogatoj kulturnoj tradiciji i baštini. I bilo bi to sve za večeras. Hvala vam lijepa na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra u isto vrijeme. Lijepi vam pozdrav.